Tržni centri u Federaciji Bosne i Hercegovine nakon 70 dana provedenih pod ključem zbog pandemije koronavirusa od danas su ponovo otvorili svoje vrata za sve kupce, tako da su i ugostiteljski objekti u zatvorenom također počeli sa radom. S druge strane, donesena je i odluka da i dalje ne mogu raditi nargila barovi. Prema odluci Federalne uprave civilne zaštite, u zatvorenom prostoru ugostiteljskih objekata biće dozvoljeno maksimalno 50 gostiju. Pridržavanje mjera zaštite i držanje socijalne distance i nošenje maske je obavezno. Broj mušterija koji mogu biti u isto vrijeme unutar tržnog centra ovisit će od površine prostora. Preporučuje se 10 metara kvadratnih po osobi, odnosno 10 do 15 ljudi na 100 metara kvadratnih. Zbog kontrole broja mušterija preporučuje se da postoji odvojeni ulaz i izlaz gdje god je to moguće. I mišljenja građana o popuštanju mjera su podijeljena. Pobjedit ćemo je mi ako se ipak budemo i dalje pridržavali, bar onako ono što onih svih dosadašnjih mjera, znate, odstojanje, pa eto bome i ovaj u većim skupovima ove maske i to. Ja mislim da je to sasvim u redu. Više nego što je dozvoljeno. Ja podržavam ovo na osnovu rezultata, ali nema sad maski. Evo ga ide s djetetom u kolicima, nema maski. Je li to dozvoljeno? Znači, previše smo se opustili. Naravno, treba pustiti naroda živi. Pohvalno, sa svih strana. Ja, to je to. Mjere se poštuju? Pa, otprilike. Tu i tam, pola. Javni bazeni i kupališta, wellness i spa centri na području Federacije Bosne i Hercegovine ponovo će moći početi sa radom 30. maja. Sve ove mjere donesene su zbog povoljne epidemiološke situacije u našoj zemlji. Međutim, s druge strane, popuštanje mjera i vraćanje u normalu ne znači da je pandemiji došao kraj. Zdravstveni radnici navode da pandemija nije gotova i time ova situacija nije prošla kod nas, niti će sigurno proći duži period. Za očekivati je da će ljudi nastaviti kontinuirano da obolijevaju i za vrijeme ljeta, a treba da koristimo ovo ljetno vrijeme da se pripremimo za jesen i budemo spremni da odgovorimo ukoliko bude većih oboljevanja. Prema tome, bitno je da se ljudi i dalje pridržavaju svih mjera, jer manji broj zaraženih ne znači i kraj pandemije.